Dakle, vrijednost ove knjige je zapravo i u izboru tematike poezije. Puno godina prije nas ova knjiga ne bi bila prihvaćena na isti način kao što je ova. Međutim, ratovi, sukobi, terorizam, nesreće učinile su zapravo da se ta elitistička poezija na neki način prilagodi normalnom načinu života. A sam autor je to učinio na vrstan način. Upotrijebio je stilski, dakle i tematski ono što je najbolje mogao. Knjiga je inače na neki način nastavak njegove prethodne knjige poezije, a to je Pjesme vojnika koje su zapravo tematski vezane uz Domovinski rat. Što je bitno u ovoj knjizi istaknuti? Dakle, ovdje se govori o pojedincu, a zapravo se širi osjećaj na ljude, na čovječanstvo, na opći smisao. Dubina pjesama je sadržana u ironiji, u intimnosti, u sentimentalnosti, u podacima i zapravo u konfiguraciji situacije u koju on smješta poeziju. Dakle, to je poezija iz bolnice, ukratko bismo mogli reći. Mogli bismo čak reći da ima i stanovitu epiku u sebi. Međutim, on je sve što je u poetskom smislu izveo, učinio je to na način da se potpuno prilagodio stilom, načinom, korištenjem posebnog stila koji je, ja bih rekla, obogaćen stanovitim načinima koji se u teoriji književnosti zovu enjambment ili na neki način prebacivanje stihova iz jednog, znači grafički su stihovi prebačeni iz jednog retka u drugi. Znači on je grafički pokazao vještinu kako bi pokazao osjećaje i istaknuo bol koju je osjećao za vrijeme operacije, postoperacije ili u onom trenutku kad je nesvjestan, a zapravo svjestan činjenice da je u anesteziji, da ne zna hoće li se probuditi. Mislim da je ovo poezija koja na neki način utire put jednoj slobodnijoj vrsti, jednom slobodnijem načinu izražavanja, intimnom, a opet općem.